16. decembra u autobusu kojim se vozila. Njen pratitelj je također pretučen, a oboje su posle tog brutalnog napada izbačeni iz autobusa. Ostalim počiniteljima se sudi odvojeno kao punoljetnim osobama. Majka žrtve je izašla iz sudnice uplakana rekavši, dobio je samo 3 godine. Opet se vraćamo u Bosnu i Hercegovinu. Sinoć je u Sarajevu dnevna novina Oslobođenje proslavila svojih 70 godina postojanja. Među prisutnima bili su gosti iz svih sfera društvenog života, a gostima su se između ostalih obratili direktor ove dnevne novine, kao i glavna i odgovorna urednica. Naše Sarajevo je slobodno! Ivo Andrić je Nobelovac! Ovo su samo neki od naslova koji su do sada obilježili 70 godina ove bosansko-hercegovačke dnevne novine. Nastali smo u jednom ratu, preživjeli smo i ovaj drugi, borimo se i preživljavamo u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini i mislim da svaki dan svjedočimo svojim radom i svojim nastojanjima onom što jeste naš zadatak, dakle da govorimo o onom što se dešava u zemlji i da se borimo da nam svima bude bolje. Glavna i odgovorna urednica Vildana Selimbegović među najtežim trenucima svakako izdvaja period agresije na Bosnu i Hercegovinu, ali je i tada oslobođenje svjedočilo jednoj novoj slobodi. U ratu je oslobođenje ostalo bez svojih novinara, ostalo je i bez dosta ljudi koji su živjeli ovdje, koji su radili ovdje, ali je oslobođenje uspjelo da ponovo stane na noge i da sa svojim suradnicima koji su zaista razasuti po cijeloj planeti i dalje svjedoči da je novina koja s ponosom slavi svoj 70. rođendan. Na svečanosti upriličenoj u sjedištu oslobođenja u Sarajevu prisustvovali su mnogi ministri, diplomate, novinari, akademci i druge zvanice, među njima i dugogodišnji novinar oslobođenja Gojko Berić. Kao i svaka druga novinara na ovom prostoru, ja volim da kažem da je svako vrijeme imalo svoje oslobođenje, pa i ovo današnje vrijeme ima svoje oslobođenje. Za kraj je čitaocima ove dnevne novine kolega Gojko kratko poručio. Oslobođenje nije izdalo njih, pa se nadam da njih neće izdati oslobođenje. Danas je u Importane centru u Sarajevu organizirana priredba pod nazivom Abeceda dječjeg svijeta sa nizom zanimljivih sadržaja namijenjenih prvenstveno djeci, roditeljima, ali i ostalim posjetiteljima. U Importane centru danas je bilo vanredno zabavno zahvaljujući galeriji Bela Vida i prisustvu velikog broja djece. Upriličena je predstava za djecu pod nazivom Klovnologija, zatim dječja modna revija, velika nagradna igra, radionica za animatore, izložba dječjeg namještaja i još ponešto. Također ja bih htjela iskoristiti, pozvati sve vaše gledalce, dakle da u toku ovih 15 dana mogu doći u galeriju Bela Vida po svoj besplatan stručan savjet kod naše arhitektice, dakle na licu mjesta kako opremiti, odnosno urediti taj dječju sobu i dječji dom. Djeci se najviše dopala igra potrage za skrivenim predmetima koje su nakon pronalaska mogli zamijeniti za neku nagradu, ali i modna revija. Mama mi je rekla da ima neka predstava i ja sam otišao, tata mi je ostao kući. A što misliš, koje najbolje ima neke nove? Jesu bolje djevojčice ili dječaci? Dječaci. Jel to kažeš da si ti najbolje ima neke? I još jednom podsjećamo one koji ovih dana opremaju dječju sobu da se mogu obratiti za besplatan savjet na Infopult Importane centra, gdje će arhitekta galerije Bela Vida biti na usluzi svima narednih 15 dana. Kratko još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka između 7 i 12, na jugu od 15 do 19 stepeni. Najviša dnevna temperatura većinom između 23 i 28, na jugu od 28 do 32 stepena. Informacija o vremenu posljednja je za večeras. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.